Dobro večer, poštovani gledatelji, gledate vijesti. Uz sve probleme u poslovanju, Luku Brčko u nedjelju je zadesilo i nevrijeme. Projekat je, već zadnji puta sam rekao, ponovo kažem, oko 7 miliona je kredita, 7 miliona eura je kredita i 3 miliona i 100 tisuća je grant sredstava koja su namijenjena za kupovinu nove dizalice u Luci Brčko. Ja se nadam, evo, i ove zadnje u nedjelju što se desilo olujno nevrijeme gdje nam se desilo rušenje naših dviju dizalica, u stvari ispadanje sa kolosijeka, da će to pokazati da Luka sa postojećim dizalicama ne može više raditi, da to više nije vrijeme, jer dizalice su po 50 godina stare, da nama je neophodno ta nova dizalica i modernizacija, u stvari uređenje platoa, nove pruge i sve ostalo što predviđa ovaj projekat. Zadnja tri mjeseca, znači zbog suše, zbog neplovnosti rijeke Save, nismo uopće imali pretovar. I evo sada kad su došlo vrijeme kiša, kada je Sava došla do plovnosti, desilo se u nedjelju da su nam, znači, zbog olujnog vremena, zbog vjetra, pomaknute dizalice izbačene sa svoga postolja, u stvari izbačene sa pruge, sa kolosijeka. To nam izaziva jednu veliku štetu. Do sad mi još nismo ni pomisliti ne smijemo kolika je to šteta. Najveći nam je problem što sada naši komitenti traže da se napokon počne raditi, a mi, evo, vjerovatno 10-15 dana nećemo. U prilici smo možda za mjesec dana da osposobimo jednu dizalicu. Nismo u stanju još da otkrijemo ni šta je sve, na čemu je sve šteta. Jer on njih dvije, to su dizalice od 120 do 130 tona, njih dvije kad se sudarile, mi ne znamo do kakvih je lomova došlo unutra, vidimo samo sa vanjske strane. Ja se nadam, samo ponavljam, da će ovo pokazati da Luka sa trenutnim dizalicom, sad u trenutnom stanju, ne bi mogla dalje napredovati, ne bi mogla dalje ići u pozitivnom smjeru, što nam je svima cilj. Proslavljen dan općine Kupres. I u Kupresu je obilježavanje dana općine započelo polaganjem vijenaca kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu, služenjem svete mise i svečanom sjednicom općinskog vijeća. Ovu godinu u Kupresu zasigurno je obilježilo okupljanje 1000 Ivana, no pored toga brojni su projekti na kojima se radi. Zatvaramo, pokrivamo našu sportsku dvoranu koja je početa 2008. godine. Pravimo zelenu tržnicu, već smo po gradu neke grade sanirali, srušili. Pravimo parkiralište na nova mjesta zato što postoji infrastruktura i rast vozila već goni za potrebu za većim parkiralištem u samom gradu. I sve ostalo održavanje, čišćenje grada, zelene površina. I još imamo planova za projekte led rasvjete, gospodarsku zvonu, kanalizaciju, put i vodu. I imamo u vodosnabdijevanju popravak primarne i sekundarne mreže, a to je jedan projekt koji moramo kvalitetno napraviti. I tamo preko Evropske unije pogranične suradnje IPA fondova pokuša dovoditi se stava. Kupres je nadaleko poznat kao zimsko turističko središte, a druge važne djelatnosti u ovoj općini su drvna industrija i poljoprivreda. Načelnik Milan Raštegorac potencijale vidi u ljetnom turizmu, ali i u unapređenju poljoprivrede. To bi se trebalo postići i otvaranjem prve zatvorene zelene tržnice u Herceg-Bosanskoj županiji, gdje je danas postavljen i kamen temeljac. Projekt se provodi u suradnji općine Kupres s Međunarodnim fondom za poljoprivredni razvoj IPAD. Vrijednost je negdje oko 400.000 maraka, od čega IPAD ili projekat pomaže 175.000 maraka na bazi granta lokalne zajednice. U dodatku na ovo u Kupresu je planirano i obnova još nekih seoskih puteva koji bolje povezuju primarne proizvođače mlijeka, voća, povrća i tako dalje sa ovom tržnicom između ostalih ili sa nekim mjestima za otkup tih primarnih poljoprivrednih proizvoda. U dodatku na ovo IFAD, odnosno projekat pomaže razvoj kapaciteta
proizvodnih kapaciteta primarnih poljoprivrednih proizvođača, kao i kapaciteta udruga, odnosno zadruga, koje povezuju primarne proizvođača sa tržištem. Iseljavanje je problem s kojim se između ostalog Kupres suočava. Pa imamo mi problema s podrške vlastovi županijske federalne, ali mislim da ćemo tu u jednom tolerantnom razgovoru pokušati da više ne bude tako. Iseljavanje je trend koji je u BiH trenutno, ali evo, ja govorim da kod nas imaju svi posla koji hoće raditi. Nažalost, u našim privatnim pilanama rade ljudi sa strane, u poljoprivredi rade ljudi sa strane. Prema tome govoriti o da nema posla je iluzorna. Druga stvar, nemamo kvalifikacije stručne snage koja je kvalificirana, recimo za ugostiteljstvo, kad mislimo na kuhare i konobare. Otvaraju se dva privatna proizvodna pogona, firma Termodinamika iz Splita, koja je za prvom mahu u jednoj smjeni 12 ljudi, potom još 12. I ima jedan naš povratnik njemački koji bi trebao otvoriti isto proizvodni pogon, a to su ovi postolja za robote. Nama je lijepo, radimo, nema posla, ali radimo taj svoj posao. Imamo, bavimo se stočarstvom, imamo krava, malo prodajemo sira, malo. Neko ima i penzije, nešto i tako. Najviše zaposliti ima u javnom poduzeću Šume. Nešto općina tako, komunalno poduzeće isto nešto ima zaposleni. Tako da se snalazi. Evo ja se bavim ugostiteljstvom. Dok je zime, tada imamo neku nadu, ali čim prođe zima, dosta ljudi nam je već iselilo. Nema baš nekih potencijala za nešto bolje. Da ti pravo kažem, ima i posla, a neko dobije papire i gdje je bolje. Da ti pravo kažem. Uz bolju perspektivu koja je predstavljena i danas na proslavi Dana općine, sve Kuprešake i ostale goste i u idućim danima očekuje prigodan kulturni i sportski program. Hrvatska katolička misija iz Ciriha ove godine obilježava 50 godina postojanja. Uzvišeni oče provincijale, dragi fratri, sestra Zora, misijski suradnici, draga braćo i sestre u Kristu, hvaljen Isus i Marija. Dok vas pozdravljam, iz naših se srdaca uzdiže zahvalnost dragom Bogu, jer ovo je dan što ga učini Gospodin. 50 godina u povijesti čovječanstva i nije neko veliko razdoblje. 50 godina u povijesti katoličke crkve nije nešto posebno dugo razdoblje. Ali 50 godina organiziranog dušobrižništva o nama Hrvatima u Švicarskoj je respektabilno i svake hvale vrijedno. Kada je davne 1953. godine blagopokojni fra Lucijan Kordić došao u ovu malu alpsku, ali lijepo uređenu zemlju zbog liječenja, nije ni slutio da će uopće biti potrebe za organiziranim dušobrižničkim djelovanjem za Hrvate na ovim prostorima. Upravo te godine iz izbjegličkog logora u Trstu stiže 20 hrvatskih izbjeglica oboljelih od tuberkuloze na liječenje u Lejsin i fra Lucijan započinje pastoralnu i humanitarnu skrb o njima. Veliki dio svog vremena posvetio je tim svojim supatnicima i bio im jedina svjetla točka u njihovoj teškoj situaciji. Poslije se njegov interes počeo širiti i na druge hrvatske emigrante i Hrvate po cijeloj Švicarskoj, tako da razdoblje od 1953. do 1961. godine možemo nazvati razdobljem neslužbenoga, da ne kažemo privatnoga, dušobrižništva Hrvata u Švicarskoj. Oko 1960. su tadašnje vlasti u bivšoj državi pritisnuti velikim siromaštvom i nezadovoljstvom pučanstva, malo pojednostavnile dobivanje putovnica, te je jedan dio Hrvata stigao i u Švicarsku. Fra Lucijan je odmah prepoznao ozbiljnost situacije dolaskom većeg broja Hrvata i potrebu organiziranog dušobrižništva hrvatskih doseljenika. Da ne bi došao u sukob sa švicarskim crkvenim vlastima, fra Lucijan je iz Rima zatražio ispravu koja bi mu omogućila službeno vršenje duhovne pastve sunarodnjaka. Tako je 13. rujna 1961. konzistorijalna kongregacija za posredovanje člana Vrhovnog vijeća za selilaštvo pri istoj kongregaciji imenovala fra Lucijana Kordića
člana provincije Hercegovačkih Franjevaca, prvim hrvatskim dušobrižnikom, to jest misionarom i ravnateljem hrvatske pastve u Švicarskoj. Dušobrižništvo Hrvata u tom razdoblju bilo je prilagođeno situaciji na terenu. Tamo gdje su radile i živjele veće skupine vjernika, vršio se redoviti dušobrižnički apostolat. Tamo gdje su živjele pojedine obitelji i pojedinci, vršio se obiteljski ili pojedinačan apostolat. Išlo se izravno u obitelji ili pojedincima i pružala im se duhovna i druga pomoć. Pregled tjedne sigurnosti na području Brčkog distrikta donosi nam Halid Emkić, glasnogovornik policije Brčkog distrikta. Pa dakle, kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta, mi ga cinimo kao zadovoljavajuće, s obzirom da u proteklom periodu nismo imali bilo kakvih prijava koje bi u značajnoj mjeri ugrozile ovakvu ocjenu. S aspekta stanja kriminaliteta, pripadnici policije su zaprimili ukupno 9 prijava o počinjenju krivičnih djela. U 6 slučajeva radilo se o nepoznatom počiniocu, dok je u 3 slučaja radilo se o poznatom počiniocu. Javni red i mir narušen je u 3 navrata, gdje su policijski službenici preduzeli mjere i radnje i protiv lica će biti podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka koja su počinila ove prekršaje. Kada je u pitanju stanje bezbjednosti u saobraćaju, u 7 slučajeva pripadnici policije su vršili uviđaje saobraćajnih nezgoda. U 4 saobraćajne nezgode zabilježeno je da su 7 lica zadobile povrede, dakle 5 lica je zadobilo lake tjelesne povrede i 2 lica zadobila teške tjelesne povrede. Kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta, dakle ukupna ocjena, možemo istaći da se radi o stanju sa zadovoljavajućom ocjenom. Poštovani gledatelji, bile su još jedne vijesti Posavske televizije. Hvala vam za pozornost, ostanite dalje uz naš program.